Umiljata, strpljiva, nježna. Tako najmlađi, ali i oni nešto stariji opisuju labradoricu Gabi. Terapijski pas osvaja srca korisnika i zaposlenika Zagrebačke poliklinike za rehabilitaciju slušanja i govora. Sada itekako imaju razloga za slavlje, jer omiljena njuška ostaje dio velike obitelji. Sve to zahvaljujući humanitarnoj kampanji Budi mi prijatelj, tijekom koje je udruga RTL pomaže djeci prikupljala donacije, koje su na koncu itekako pomogle u realizaciji i ovog projekta. Zahvaljujući humanitarnoj udruzi RTL pomaže djeci, otkad je Gabi s nama u Suvagu, svi smo veseliji, radna atmosfera i boravak su ugodniji. U rehabilitacijskim i nastavnim aktivnostima u kojima sudjeluje Gabi djeca su motiviranija, bolja je koncentracija, zadaci se obavljaju brže zahvaljujući Gabi jer nakon zadataka slijedi igra. Gabi mirno prati mališane na nastavu koju pohađa više od 200 djece. Što voli jesti Gabi? Od učenja do igre. Da se njih pita, nikada dosta četvoronožnog najboljeg prijatelja. Malo slivam, migam se, i mladim zvijezde, malo se igram i to je to. Koliko voliš Gabi? Do neba. Brinem se za njezinu hranu i vodu i volimo se združiti s njom i mazimo i ljubimo je i uvijek je sretna kad neko dođe. Ja skupa s njom čitam i igramo se i draga mi je. Upravo je cilj terapije potpomognute psom poboljšati tjelesno, emocionalno, socijalno, bihevioralno i kognitivno funkcioniranje djece s teškoćama u razvoju. Koristi stečene terapijom uz pomoć labradorice brojne su i od iznimnog značaja. U situacijama napetosti, frustracije, anksioznosti, djeca se smiruju čak i uz kratkotrajno maženje s Gabi. U brizi za potrebe psa, kao što je na primjer voda u zdjelici, hrana, izvođenje psa u šetnju, jača odgovornost djece, jača njihovo samopouzdanje, senzibilizacija za potrebe drugog bića. I roditelji vide kako je Gabi uljepšala, ali i olakšala živote njihove djece. Neke je toliko motivirala da su uz nju i zavoljeli školu. Stella je dijete koja se jako bojala psa i općenito imala poseban strah i kako sada ide u školu ovdje u Suvag i kako sa Gabi dijeli prostor, sve se to promijenilo, tako da sad se Stella ne boji ni drugih psa, prilazi im i sve je sad to malo i drugačije. Sve za zdravije i sretnije dane uz njušku koja mami osmijehe, ama baš svakome.